Pozdrav dragi ljudi, ja sam Mare Miletić i ovo je moj novi vlog iz parka iznad elektroškole. Govorimo o praštanju. Ostanite uz mene. Ljudi, evo me tu u parku iznad ETŠ-a. Nekako mi se čini da ću se ovdje družiti sa svojim učenicima prije i poslije škole. Danas bih vam htio progovoriti o praštanju. Vidjeli smo posljednjih dana, tjedana, pa i mjeseci, uvijek se dogode neke situacije u našem društvu gdje neki pojedinci drže, ne znam, oko za oko, zub za zub, drže se starozavjetnog zakona, Mojsijevog zakona, drže se nekih priča koje su iza nas, drže se nekih situacija gdje misle da smo mi ti koji bismo trebali uzeti pravdu u svoje ruke i da smo mi ti koji možemo pravedno druge prosuditi, možda i osuditi. Ne znam, neki drže da smo mi ti koji bismo možda trebali uzeti u ruke šmajser, pušku, pračku, palicu, bejsbol palicu, teleskopsku palicu, različite druge vrste palica. Neki pak misle da smo mi ti koji ćemo za druge reći da idu pakao, u ovaj krug pakla, u onaj krug pakla. I općenito vidimo da ljudi lako vole suditi. Ljudi taj prst koji usmjeruju druge tako lako to čine. Ljudi lako seciraju one druge, ljudi lako u drugima prepoznaju sve ono što ne valja, sve one grijehe, mane, no pritom velikih problema ljudi imaju taj prst okrenuti prema sebi, okinuti selfie svoje nutrine, vidjeti sve ono što ne valja u nama samima i govoriti o vlastitim manama. To je naravno puno teže. Puno lakše je drugoga mlatnuti po glavi i za drugoga reći da ne valja. Isus je pak vrlo jasan i bilo bi dobro da mi koji smo kršćani, mi koji smo katolici, mi koji tvrdimo da vjerujemo Isusa Krista, bilo bi dobro da čitamo Bibliju, bilo bi dobro da čitamo Evanđelje, bilo bi dobro da čitamo Novi Zavjet koji je punina u Isusu Kristu sve objave. Naravno da Stari Zavjet bez Novog Zavjeta nema smisla. Možda bismo mogli reći Novi Zavjet bez Starog Zavjeta, jer sve je to onaj put koji je u Božjoj providnosti sam Stvoritelj namijenio nama ljudima i ovome svijetu da bi došlo spasenje i punina svega u našem Gospodinu, Učitelju, Spasitelju, Alfi i Omegi, Isusu Kristu. No Krist je jasan. O, kako je Krist jasan. Krist dođe i kaže: mjerom kojom mjerite i vas će se mjeriti. Dragi moji prijatelji, razmislite koja je ta mjera kojom mi mjerimo druge ljude. Je li to neka malena mjera ili neka velika mjera? Hoće li nas tako naš Gospodin mjeriti malom mjerom ili velikom mjerom? Isus kaže: licemjeri, zašto vadite trn iz oka brata svojega, a brvna u svom oku ne vidite? I mene je život naučio da ljudi koji su jako agresivni, da ljudi, pa bili oni laici ili, da mi Bog prosti, svećenici, da oni koji nastupaju, da, neće niko do našeg Gospodina, i ne znam, neke druge stvari. Mi ne pričamo sada biti mlak i biti blag. Biti blag ne znači biti mlak. To je razlika. Mi možemo biti blagi u ljubavi, a biti snažni, odgovorni. Ne? Dakle, biti blag ne znači biti mlak. Vratimo se sada, napravimo backstep. I sad u toj situaciji imam dojam da se ljudi gube. Imam dojam da smo mi ti koji često baš vadimo to trnje iz očiju svojih prijatelja, bližnjih i oni koji nas okružuju, a brvna u svom oku ne vidimo. I rekao sam, moje iskustvo je to da ljudi koji su baš agresivni u svom nastupu, da najčešće imaju najviše problema sami sa sobom. I da, nažalost, vrlo često je u njima samima ogroman nemir, ogromni problemi, dopustite mi možda i puno veći grijesi nego oni koji oni vide u drugima. No ovdje bih htio baš biti jasan, još progovoriti o jednoj dimenziji. Isus Krist nas je naučio moliti. Kad su ga učenici pitali: učitelju, nauči nas moliti. Isus kaže: ok, može, momci, ekipice, može. Oče naš, koji jesi na nebesima. Znamo dalje, jel tako? Sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam naše duge kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zloga. Amen. Ljudi, ne znam jeste li skužili, Krist nas uči u temeljnoj molitvi nas kršćana ovo otprilike: Gospodine, oprosti nam naše grijehe na onaj način
kako i mi opraštamo našim dužnicima. Otprilike mogli bismo reći ovako: Isuse, oprosti nam malo, jer i mi malo opraštamo drugima. Ili Isuse, oprosti nam puno, Gospodine, jer i mi se trudimo svakome oprostiti. Ja bih rekao da kršćani žive od opraštanja. I vi kada opraštate, ne liječite samo onog drugoga, nego liječite sebe. Vi dopuštate Isusu da uđe u vaše živote, da vas svom milošću pere iznutra, da rastete kao ljudi, kao osobe, kao dobri kršćani i puštate Bogu prostora da djeluje u vama. Ljudi koji ne opraštaju su natmureni, čangrizavi, ozbiljni, šetaju ulicama naših gradova, uvijek namrgođeni, zlovoljni. Dakle, dragi prijatelji, mi smo stvoreni iz ljubavi i Bog nas je htio svakog od vas na ovome svijetu. I zato jer smo stvoreni iz ljubavi, ljubav je utkana u svaku poru našega tijela i mi smo pozvani da ljubimo ljude oko sebe i da u toj ljubavi opraštamo. Mislim da Isus rekao negdje u Svetom pismu, piše oni koje se malo ljubilo, kojima se malo praštalo, imaju malo ljubavi. I to je velika istina, znate. To znamo svi mi koji smo bili u ovim ili onim pričama, to znamo mi koji smo bili možda i kao mlađi na nekim drugim stranama i onda kad ti se oprostilo. Kako da ti ne ljubiš ljubav koja je tebe toliko ljubila da ti je sve oprostila. Dragi moji prijatelji, gledatelji, podupiratelji, patronaši, hvala vam svima što ste tu uz mene, hvala vam što ste se subscribe-ali na moj YouTube kanal. Učinite to ako još niste, mnogo vas gleda, mnogo vas, na tisuće vas svaki dan prati moj kanal i hvala vam na tome. Mislim da zajedno gradimo jednu platformu, baš to, otvorenosti, ljubavi, dobrote i puno će mi značiti ako kliknete subscribe, ako se pretplatite na moj kanal. Posebno hvala patronašima koji su uz mene, oni su moja desnica, mogao bih reći i ljevica. Dobro, ok Beno, ti si desnica. Pozdrav Beno. Pozdrav. Ali to su ljudi koji me prate i pomoću kojih ću, vjerujem, u budućnosti baš moći biti potpuno neovisan i potpuno slobodan. Pozdrav svima, čujete mi se i do novih priča, budite uz mene i pratite me. Pozdrav ljudi.